Informacije za natjecatelje, aktualnog finala proglasit ćemo pobjednike u kategorijama mlađi osnovci i mlađa mladež. Dečki malice. Mlađa mladež je kategorija 13 godina starosti. Ja, to sam ja naročila. Yeah.
Virtus Zagreb. Peto mjesto za športski plesni klub Zagreb iz Zagreba, Dominik Carević, Paula Bude. Četvrto mjesto za njihove kolege iz istog kluba, Hrvoje Veličković, Nena Šej. Brončanu medalju oko vrata dobit će Zoran Margetić, Eva Peć za plesni klub Spik. Srebrno ide u Top Step Sisak i Ivan Radović, Monika Reković. Njihov put koji je utrasiran medaljama se nastavlja. Oni su i ove godine prvaci Republike Hrvatske u standardnim plesnim